Iduće godine, međutim, sve više četnika prelazi u partizanske redove, pa će se to velikosrpsko mnoštvo na kraju rata uvelike naći u redovima pobjednika i u strukturama komunističke vlasti. Nasuprot nezavisnoj državi Hrvatskoj, virtualna komunistička država na njezinu tlu zabija opet jugoslavensku zastavu. Komunisti govore o budućoj federaciji, pa na toj ideji privlače i hrvatsku ljevicu. Doista proglašuju federalnu državu Hrvatsku, ali istodobno i njezin pristup Jugoslaviji. Na područjima koje zaposjedaju, komunisti ubijaju ugledne Hrvate i katoličke svećenike. Bliži se svršetak rata. U svibnju 1945. poglavnik napušta Zagreb, a za njim polaze civili i vojska. Partizanska vojska ulazi u grad gotovo bez otpora i uvodi teror. No, tragediju nisu izbjegli ni Hrvati koji su se preko Slovenije povukli sjeverno od Drave u britansku zonu u Austriji. Njih ima po engleskim dokumentima oko 450 tisuća. Britanski feldmaršal Aleksander izručuje ih Titovim komunistima. U krvavim orgijama koje traju nekoliko mjeseci, komunistički zločinci ubijaju Hrvate od Dravograda, Maribora i Ljubljane do Kočevskoga Roga, te preostale na križnim putovima koji vode do Vojvodine i Srbije. Taj genocid, izvršen poslije svršetka Drugog svjetskog rata, najveće je stradanje Hrvata u cjelokupnoj njihovoj povijesti. Broj masakriranih Hrvata ni do danas nije ustanovljen, niti je za sotonski zločin itko odgovarao. Diskusije o broju ubijenih kreću se od minimalno 80 do 350 tisuća. Blajburg će ostati simbolom toga zločina, jer je s tog mjesta odvedeno u smrt najviše Hrvata, ali i Slovenaca i srpskih četnika. Njihov vođa, Draža Mihajlović, bit će smaknut u Beogradu. U Zagrebu su bez suđenja likvidirani izručeni članovi hrvatske vlade. Zapovjedni je kadar u vrijeme genocida nad Hrvatima, uglavnom srpski i crnogorski. Neposredni izvršitelji zločina, međutim, nisu samo Srbi, nego i hrvatski mladići, indoktrinirani do bezumlja. I njihov je zapovjednik rodom Hrvat, premda nema nacionalnih osjećaja. Tito je prije svega bolševik i komunistički internacionalac. Kao Staljinov doušnik i denuncijant, preko Leševa domogao se vodećih mjesta u komunističkoj partiji. Kao maršal postao je gospodarom života i smrti u novoj državi. Sociopat, bez skrupula, bit će uvijek u blizini mjesta zločina nad Hrvatima i nadzirati izvršenje paklenskoga nauma. Hrvatska je ostala bez mnogo ljudi, ali i bez teritorija u Bosni i Hercegovini, pa i onih koji su bili u sastavu Banovine Hrvatske. Pripojena joj je doduše Istra s Rijekom, vraćeni otoci Cres, Lošinj i Lastovo. Na sjeveru je izgubila veći dio Srijema, a kao naknadu dobila Baranju, te vratila Međimurje. U krizi oko Trsta glavnu riječ ima hrvatski svećenik Božo Milanović, zaslužan što je veći dio spornog teritorija Istre sačuvan za Hrvatsku. No hrvatsko-katoličko svećenstvo proživljava zajedno s hrvatskim narodom najveću dramu u povijesti. Među stotinama tisuća ubijenih Hrvata uoči i nakon svršetka rata bit će pogubljeno ukupno 664 svećenika, bogoslova i časnih sestara. Stradaće i protivnik Pavelićeva režima, ali i protivnik komunista, zagrebački nadbiskup Stepinac. Odbio je utemeljiti Hrvatsku nacionalnu crkvu. Uhićen je i osuđen na dugogodišnju robiju. Sustavno trovan, umrijeće u rodnom Krašiću, kamo je poslije interniran. Tijelo kardinala Stepinca bit će preneseno u Zagrebačku katedralu, a njegovo srce spaljeno u kotlovnici zdravstvene ustanove Jugoslavenske policije. Komunisti likvidiraju i mitropolita Hrvatske pravoslavne crkve Germogena te evangeličkog biskupa Filipa Popa, dušobrižnika Njemaca, koji su živjeli u Hrvatskoj i sada umiru u komunističkim logorima. Ni Srpska pravoslavna crkva ne prolazi dobro u ateističkom režimu. Povlači se u manastire i čeka svoj čas. Hrvati su morali umrijeti da bi Jugoslavija živjela. Lakonski je objasnio Titov genocidni zločin njegov suradnik Đilas. Drugi Brozov sudrug postao je ministar unutarnjih poslova i šef tajne službe, UDBA. Zadaća toga Srbijanca, Aleksandra Rankovića, zagovornika velikosrpske ideje, u biti je jednostavna. Poslati pod zemlju što više Hrvata i muslimana ili ih zatočiti u logore i zatvore. Po vlastitom njegovom neopreznom priznanju, kroz komunističke kazamate prošlo je u sljedećim desetljećima nekoliko milijuna ljudi. Šutnja i očaj zavladali su Hrvatskom i Bosnom. Teror vlada u svim krajevima, a posebno stradavaju Hrvati u Lici i Hercegovini.